Bok, moje ime je Romina Vitasović-Lučić i diplomirana sam glumica, članica sam Hrvatske zajednice samostalnih umjetnika. Evo, ja ću vam danas pročitati jednu jako lijepu priču od naše poznate autorice Ivane Brlić-Mažuranić, a to je Kako je potjeh tražio istinu. Pa, krenimo. Ja se unaprijed ispričavam ako možda bude nekakvih malih grešaka, ja ću se stvarno truditi što bolje pročitati. Pa krenimo. U staroj kolibi, okruženoj tisućljetnom šumom sa svih strana, živio je starac Vijes sa svoja tri unuka. Život je dao da su dječaci rano ostali bez oca i majke, te ih je starac sam odgajao. Kako je vrijeme prolazilo, tako su oni izrasli u snažne i vrle mladiće, na ponos djedu. Zvali su se Marun, Ljutiša i Potjeh. Jednog proljetnog jutra uputi starac vijest unuke u šumu, tamo gdje su lani dobrog meda nakupili. Vidjeti jesu li pčele i ove godine u istom broju i trebali krčevinu oko njih očistiti. Uputili se poslušni mladići u šumu. Čistili su cijeli dan granje što je preko zime napadalo sa stabala i tako otežavalo radišnim pčelama posao kojim su vične. U neko doba sjedoše oni odmoriti se. Jedan je od njih predložio da svaki ispriča što mu se najviše svidjelo na svijetu u dosadašnjem životu. Tada shvatiše da nijedan od njih trojice nije išao dalje od ove šume i da im je sav svijet nepoznat. Posramiše se sva trojica i umjesto praznih priča stadoše oni pjevati pjesmu Božiću Svarožiću, što ih je djed davno naučio. Pjevali oni tako kada ih iznenada zaslijepi svjetlost jača i od najjačeg sunca. Pred trije brata sletio sam Svarožić. Zašto me dozivate ako me se tako plašite? Upitao ih je. Braća mu sa štovanjem odgovoriše. Nesretni smo jer nikakvog svijeta za života nismo vidjeli. Ne znamo što nam je činiti. Zamahnuo Svarožić svojim sjajnim plaštom, obgrlio ovom braću i zajedno se vinuše u zrak. Letjeli su oni tako ponad svijeta. Vidjeli su braća sve gradove i sela, prekrasne dvore i plodne doline, sve rijeke i planine. Nagledala se braća svijeta za tri života. Kada ih je Svarođić spustio u njihovu šumu, upitali su ga. Sada kada sve to vidjesmo, što nam je činiti? Mudri im Božić odgovori. Vratite se svome domu, čuvajte svog djeda i uzvratite mu svu ljubav kojom je on vas podario. I ne napuštajte ga za života. Tako im je rekao Svarožić i onda odletio put oblaka. Sve to je gledao zli duh Bjesomar sa svog crnog trona. Odavno je on želio se riješiti starca i njegove kolibe, jer dim s njegovog ognjišta nije mu davao disati. Sada se još i prestrašio čuvši kako je Svarožić govorio njegovim unusima da će se nadimiti tog dima još mnogo godina. Odlučio se umiješati. Pozvao Bjesomar trojicu od svojih nakaznih bjesova. Bila su to stvorenja malena i ružna, crna i crvena, velikih nosova i grba, a svaki je na glavi imao dva šiljata roga. Vas će se trojica uhvatiti svaki po jednog vjestovog unuka i pobrinuti se da zaborave što im je Svarožić govorio. Još ćete se pobrinuti da postanu naopaki ljudi, ostave djeda i zauvijek ugase ognjište njihovo. Zapovjedio je Bjesomar bjesovima. U isto su vrijeme prepuni novih saznanja Marun, Ljutiša i Potjeh stigli pred svog djeda. Sjedoše oni za stol i ispričaše starcu kako im je se ukazao Svarožić i kako su letjeli s njim ponad cijelog svijeta. Slušao ih vijest pa ih upita. Što ste uistinu vidjeli i što vam je Svarožić na kraju rekao?
Prvo mi reci ti, Marune. Istog je trena prvi bijes dao šaptati momku, sve ga obadajući oštrim rogom u rebra. Reci da si vidio silnu raskoš i bogatstvo i da ti je Svarožić rekao da ćeš biti najbogatiji među braćom. Marun je tako i odgovorio djedu. Onda je došao red na Ljutišu. Njemu je isto drugi bijes govorio na uho što da kaže starcu. Reci da si vidio silne vojske i najsjajnija oružja, okovane robove i sjajne ratove. Reci da ti je Svarožić rekao da ćeš postati najsilniji među braćom. I Ljutiša je rekao djedu kako mu je bijes govorio. Kada je došao red na najmlađeg unuka Potjeha, treći mu bijes stade šaptati. Reci da si vidio sve knjige svijeta i sve zvijezde i oblake i reci da ti je Svarožić rekao da ćeš postati najmudriji od sve braće. No, Potjeh nije želio lagati djedu. Ali sjetiti se ipak nije mogao što mu je Svarožić govorio. Otresao je bijesa sa svojih leđa i posramljeno odgovorio djedu. Ne znam što mi je rekao. Uistinu se ne mogu sjetiti. Dok su se prva dva bijesa zadovoljno sakrila u torbu i košulju Marunovu i Ljutišinu, treći je bijes odjurio bijesomaru. Stigavši pred njega, izvijestio ga je. Onaj najmlađi unuk ne htjede govoriti kako sam ukazivao. Previše voli istinu, čini se. Bijesomar je bio strašno ljut i zapovjedio je neuspješnom bijesu. Idi do Potjeha i ne vraćaj se sve dok ga ne preobratiš. Ne učiniš li tako, loše će biti po tebe. Vrijeme je prolazilo i prva su dva bijesa bila zadovoljna kako su preobratili Maruna i Ljutišu. Po cijele dane Marun skupljao med, planirajući ga prodati i sakupiti si novaca za prvo bogatstvo. Ljutiša je danima tražio pruće za koplja, lukove i strijele. A sve kako bi jednog dana bio spreman naoružati svoju vojsku. Trećemu bijesu nikako nije uspijevalo preobratiti najmlađeg brata. Potjeh se i dalje pokušavao sjetiti što ih je Svarožić podučio i to saopćiti djedu. Prošla je i godina dana kada je obznanio djedu svoju odluku. Djede, ja ne mogu više ovako. Moram otići i pokušati otkriti što mi je Svarožić uistinu govorio. Drugo jutro Potjeh napustio kolibu. Danima je Potjeh lutao u razmišljanju, a njegov je bijes sve skakutao oko njega pokušavajući ga omesti u tome. Ma koliko se bijes trudio, nije mu uspijevalo. Pokušavao se mladić riješiti dosadnog bijesa na sve načine, ali ni ovaj se nije dao. Dolazili neuspješnom bijesu pomagati i neki njegovi bijesovi. No, ubrzo bi odustajali. Ostali su Potjeh i njegov bijes na kraju uvijek sami. Tako se, neželjeno družeći, naposljetku i smiješe jedan drugome. A daleko tamo, u staroj kolibi, Marun i Ljutiša pod pritiskom njihovih bijesova odlučiše riješiti se djeda. Činilo im se da ih samo sputava u njihovim nakanama. Odlučili su zapaliti kolibu kad starac zaspi, a s njim, što bude bit će. Kada se vijest te noći probudio, shvatio je što su učinili njegovi unuci, ali ih prokleo nije. Nesretna djeco, na zlo ste se promijenili, a samo je dragi Potjeh ostao isti. Nije mi žao umrijeti, ali samo da mi je još jednom vidjeti lice njegovo. Tako je govorio vijest okružen plamenu. Istog se jutra Potjeh sjetio svog djeda. Razmišljao je kako je već star i da ga mora vidjeti za života. Hitro je skočio na noge i krenuo se umiti u obližnji bunar. Kada se nagnuo dohvatiti vodu, okliznuo se, pao i utopio. Vidjevši to, njegov je bijes stao vikati. Derao se kao da mu kožu gule. Nije ispunio zadatak što mu ga je bijesomar dao. A i zavolio je ovog neobičnog mladića.
Čula su njegovo zapomaganje i ona dva bijesa što su pratila Maruna i Ljutišu. A kako su bijesovi bili znani po brizi jedan za drugoga, ostaviše oni dva brata i pojuriše u pomoć svome rodu. Istom, kako ih bijesovi napustiše, Marun i Ljutiša uvidjevše što su učinili s Kolibom, a ona tek što se nije urušila. Skočiše braća i zvukoše djeda iz plamena na rubu života. Vijest je polako dolazio k svijesti. Kada je oči otvorio, uglas mu govoriše unuci. Oprosti nam, djede, od sada ćemo ti biti najbolji na svijetu i služit ćemo ti kao robovi. Djed ih pogleda pa ih upita. A jeste li vidjeli potjeha? Nismo ga vidjeli, ali smo čuli da se utopio u bunaru, odgovoriše mu braća. Starcu je vijestu prva suza nadošla na oko, ali se pribrao i zamolio ih. Vama je već sve oprošteno, jer ostadoste živi, a on koji je tražio istinu, umro je u svojoj poštenoj nakani. Odvedite me do bunara u kojem se utopio. Pridigoše braća dragog im starca i krenuše oni put zlosretnog bunara. Hodali oni tako, a vijest ispred braće. Čudila se braća otkud ta snaga u starcu. Primijetili su i da kroče stazom koja ne vodi do bunara, već u planinu. U neko doba došli su i do vrha planinskoga, s kojeg su se i bijeli oblaci mogli doticati. Pogledao vijest preko najbijelijeg oblaka, a kad tamo ugleda potjeha, gdje na sjajnim stepenicama što vode do zlatnih vrata dvora Svarožićeva, neutješan plače. Dozove vijest unuka te ga upita. Dijete drago, zašto plačeš? Zašto teš Svarožić ne pušta za svoj stol gdje dobre duše vječno blaguju? Bi drago potjehu vidjeti voljeno lice, ali mu tužan odgovori. Dragi djede, evo me ne puštaju u dvore Svarožićeve da počinem u miru, jer nisam ispunio obećanje koje ti dadoh. Nisam ti rekao istinu. Okrene se vijest prema Marunu i Ljutiši pa im kaže. Dalje idem sam. Vi se vratite u Kolibu i ne dajte da se ognjište naše ugasi. Bićete dobro, a ja idem s onim koji je nesretno stradao tražeći istinu. Na čuđenje dvojice braće, starac je zakoračio na oblak i stade hodati po njemu istom ko po nekoj ledini. Vidjeli su Joši kako je došao do potjeha, primio ga za ruku i zajedno odoše prema zlatnim vratima dvora Svarožićevog. Zadnje što su vidjeli bilo je kako su se zlatna vrata polako zatvorila za njima. Godinama su poslije Marun i Ljutiša živjeli u staroj Kolibi i bijahu nadaleko znani po svom poštenju, čestitosti i marljivosti. Jedino je bijesomar i dalje bio zle volje, jer dim s ognjišta njihovog sve mu je jače pekao zle oči. I kraj priče. Kako je potjeh tražio istinu? Evo, ja se nadam da ćete i vi naći vašu istinu. Bok!